uvijek da se javi ovaj magičar ovdje koji je to radio, što je htio da napravi, da se nađemo da to raspravimo, evo ga, živjeli, sve najbolje, volim vas grupa Brkovi, živjela Južna Srbija, živjela, živjela Niš, živjela sloboda, da ste živi i zdravi, sve najbolje što kaže naš narod, svako dobro, živjeli. Nema tu nikakve razlike. U ti je to, razne boli.